Zašto imamo posebnu prezentaciju o tome? Znači, sve druge teme smo možda zgurali u jednu prezentaciju, onda ove dajemo. Zato što ja bih rekla da je važno. Da je mogućnost kako kasnije iskoristiti rezultate je jedan od temeljnih izvora kako će određeni partner ostvariti dio benefita koji dolaze od suradnje. I ono što želimo postići je da oni planirani načini iskorištavanja odgovaraju interesima partnera koji su različiti. I na nekakvoj najjednostavnijoj razini, na primjer, ako ste znanstvenik, želite publicirati. Znači, želite da između ostaloga rezultati takve suradnje budu i znanstveni radovi koji će se moći objavljivati. Na primjer, s druge strane imamo firmu, znači, koja žele održati određenu razinu tajnosti i slično. To je vrlo jednostavno. Na primjer, postoje puno složeniji primjeri koji onda ulaze, na primjer, ako imamo suradnje SMI-ova, više SMI-ova, ili ako imamo suradnje velikih tvrtki SMI-a, koji zaista onda ulaze ono pitanje koji dio rezultata se može koristiti za interne potrebe, tko će imati pravo plasirati na tržište, da li će se tržišta podijeliti, kako će se odrediti partneri vezani od tog pristupa. I za to nam je sve, i zašto mi se prebaciti slajd? Evo ga. I za to nam je sve na jednoj razini važno upravljanje intelektualnim vlasništvom. I kao i sve drugo, to kreće od vlastite organizacije. Od toga da vi interno u svojoj organizaciji je poželjno imati što bolje sustave na koje možete identificirati koje intelektualno vlasništvo imate, koje ono vrijednost nudi, kako ćete osigurati da je ono zaista vaše, što može biti manje ili više jednostavno. Neke tvrtke imaju vrlo čvrste ugovore, znanstvene organizacije imaju možda manje čvrste ugovore. Znači, i toga isto tako treba biti svjestan i u suradnji, ali i sam za sebe. I naravno onda kako to koristiti u skladu sa nekim vašim strateškim ciljevima. Ono što ću malo više preskočiti, je ovaj dio. Znači, ako vas ta zanima tema, slobodno se javite u komentari, mi možemo napraviti neku drugu radionicu koja je posvećena upravo pravima. Da malo razjasnite koje vam pravo može koristiti najbolje u kojem momentu i koji nekakav tržišni učinak možete imati s korištavanjem ovog prava. Sada neću ulaziti u detalje, ali ovo je recimo pregled najvažnijih prava intelektualnog vlasništva. Ono što je važno reći da prava intelektualnog vlasništva su pravni mehanizmi. Njima se štite, ova srednja, su određene intelektualne tvorevine. A to jesu rezultati rada, kreativnog i kvalitetnih aktivnosti. I onda svako od tog prava ima određeni svoju način stjecanja i budući da se radi o pravnim mehanizmima, oni su nacionalni. Kao što postoji nacionalni, kazneni zakon ili zakon o obveznim odnosima, tako postoji nacionalni zakon o intelektualnom vlasništvu. Ono gdje se ide na svjetskoj razini, da određenim ugovorima između zemalja ta sva prava budu što sličnija i da budu harmonizirana na način da se osigura poslovanje i nekakva sigurnost u poslovanju. No, međutim, nisu sva prava, pogotovo ne svi detalji vezani uz neko stjecanje prava jednaki. I tvrtke i znanstvene organizacije također trebaju biti svjesni i razmišljati o tom nekakvom različitom pristupu u različitim teritorijima koje mogu očekivati. Još važniji slajd je ovaj, u smislu da ovaj prethodni slajd koji sam pokazala je dobar jer je grid, jer je tablica koja će vam omogućiti posložiti. No, međutim, kada mi govorimo o kompleksnom proizvodu koji izađe na tržište, njega ne podržava jedno pravo, njega podržava cijeli set prava koji onda potpomaže različite aspekte toga proizvoda i njegov uspjeh na tržištu. Tako da ova dva slajda, one prethodni i ovaj zapravo uvijek treba gledati zajedno. Grid, gdje šta kako, ali na kraju mi kad imamo proizvod, gledamo ili bilo kakvo rješenje projekta, i to se treba primijeniti projekt, kad gledamo output projekta, koje sva prava intelektualnog vlasništva dolaze unutar toga rješenja. I može ih biti
i može ih biti više. I onda vezano uz to planiramo određene strategije. Ok, uloga intelektualnog vlasništva u poslovanju, isto tako neću ulaziti u detalje, samo bih htjela napomenuti da nije samo defensivna. Često firme to gledaju kao defensivno i ok, ali veća vrijednost, pogotovo kad govorimo iz ove perspektive inovacija i otvorene inovacija, je apsolutno koristiti i za dodatni izvor prihoda. To je ono što smo govorili na prvom slajdu, znači novo tržište. Strelica koja izlazi iz lijevka, ne na kraju lijevka, nego malo prije, zato što ulazi u novo tržište ili čak u tržište neke druge tvrtke, znači kroz upravljanje intelektualnim vlasništvom ili apsolutno strateško pozicioniranje. I jedno je rekla isto tako oblikovanje ekosustava, što ćemo vidjeti malo detaljnije ako budemo imali vrijeme. Ovo ću preskočiti. Jako zanimljivi podaci o intelektualnom vlasništvu možete naći na stranicama WIPO, znači Svjetske organizacije za intelektualno vlasništvo, Facts and Figures. Podaci za 2019. godinu. Možete vidjeti da Azija, ovo su prijave u uredima, znači prijave u uredima, IP uredima u Aziji, evo ga nose 65, 70, tako, ovisno o tipu prava, ali za ova glavna patent žig 70% svih prijava u prošloj godini. Isto tako, ako gledamo ko je tako prijavljuje, možemo vidjeti da su to uglavnom veliki igrači koji imaju najveći broj prijava i isto tako se može vidjeti znači, da su uglavnom iz Azije. Znači ne samo da se predaje u Aziji, zato što nekog zanima tržište, nacionalno tržište za koje predaje tu prijavu, nego su zaista i tvrtke koje su inicirale te prijave dolaze iz područja. Što se tiče Europe, Europa apsolutno je prepoznala značaj intelektualnog vlasništva. Prošle godine, na kraju godine, je izašao Intellectual Property Action Plan. Isto tako, ako imate vremena, pozivam vas da pogledate malo detaljnije koji su ciljevi. Široki su ciljevi. Od te poboljšanja konkurentne pozicije, možda u suradnji s nekim drugim tržištima gdje se ne poštuju toliko prava, do stimuliranja što boljeg iskorištavanja intelektualnog vlasništva. U Europi imamo situaciju, naravno, da ona i područja industrije gdje je intenzivno iskorištavanje intelektualnog vlasništva doprinosi valjda 90% ukupnog izvoza iz Europske unije prema van, ali istovremeno imamo poziciju da male i srednje poduzeća u cijeloj Europi nisu toliko vješta u iskorištavanju ili u registraciji, čak niti u registraciji prava. Ovdje je jedan program koji, ja ću vam reći ovako, on postoji još 2 mogućnosti u 2021. da se prijavite. Ja, nažalost, ne znam detalje. Znam da su bili objavljeni i da je Ministarstvo gospodarstva i to tako promoviralo. Mislim da se radi o suradnji gdje je naš ured za intelektualno vlasništvo podugovori određene stručnjake koji onda pomažu. Znači, definitivno je, znači kad se ode na njihovoj stranici pogleda lista zemalja, definitivno je da postoji, da je Hrvatska na toj listi. I ja bih vam, ako razmišljate o zaštiti intelektualnog vlasništva ali niste sigurni, onda preporučila da se prijavite za ovaj pre-diagnostic service koji vam može pomoći da identificirate određena prava intelektualnog vlasništva, ali neću vam raditi onu veliku strategiju, nego samo ciljano. Nećete dobiti sva sredstva, možete dobiti oko 1500 € po SME. Ili ako već imate određene opcije, da se napravi prijava za žig ili za dizajn. Znači, i to je u redu, znači za žig, recimo ako se radi prijava europskog patenta, onda on vrijedi duže vrijeme i imate opcija. Može vam omogućiti da olakšate svoju konkurentnu poziciju. Ne znam detalje, nemam kontakta sa firmama koje su tome sudjelovale, ali mislim da može biti korisno i preporučujem ako ste u toj fazi. Sljedeće razdoblje jedno je u 7. mjesecu, to je možda na knap, ili ima razdoblje za prijavu u 9. mjesecu i onda se zatvara za ovu godinu. Ono što je tema izlaganja je upravo to upravljanje intelektualnim vlasništvom u suradnjama
glavni komentar na ovaj slajd je da je važno u svim fazama suradnje razmišljati o intelektualnom vlasništvu. A kako? Vidjet ćete na sljedećem slajdu. I ono što sam bila spomenula na početku je upravo to. Znači, upravljanje intelektualnim vlasništvom je povezano sa svim ovim što smo raspravljali ranije. Znači, ako gledamo neke očekivane koristi, ti očekivani koristi dolaze iz planiranih rezultata. Znači, oni su direktno povezani s ovom predzadnjom i zadnjom točkom. Planirani rezultati i nekim opcijama za korištenje rezultata. I zapravo, recimo, ako, ovisno o projektu, kao što sam rekla u prošlom izlaganju, slobodno vi dodajte još linija ovdje. Zašto ne dodati liniju strategije iskorištavanja intelektualnog? Znači, ako smatrate da je to nešto što se još dodatno raspraviti u svojem zajedničkom. Što se dogovara i kako se dogovara? Znači, opet početi što ranije, znači početi zaista paralelno sa planiranjem i partnerstva, znači koje sve organizacije ulaze, njihovih uloga i nekakvom očekivanim rezultatima, planirati određenu strategiju iskorištavanja rezultata, gdje se onda treba referirati na još određeni broj dokumenta. Sad, ako postoji javni financijer, on će zadati neke svoje okvire. Vrlo često. I tu to može biti manje ili više složeno. Nažalost, obično je složenije nego što treba biti. Ako imate iskustva, obično postoji mnoštvo dokumenata kojima se definira pravila sudovanja, pa onda postoji pitanja i odgovori, pa onda postoje adendumi, pa onda postoje dodaci i ovisno o natječaju zaista treba obratiti pozornost. Znači, ako dobijete onaj QA, ako se recimo u velikim ovim natječajima otvori onaj Q&A file koji ima 200 stranica, nije lako proći kroz njega i vidjeti koji od tih odgovora zapravo ima implikaciju. Tako da, kažem, neki put isto nesloženije nego što je. Ali je važno zato što strategija upravljanja intelektualnim vlasništvom treba biti financijer. Zato što i financijer želi postići određene ciljeve, a ti ciljevi, pogotovo ako govorimo o javnom, znači financijeru mogu biti različiti. Znači imali smo, na primjer, u prošloj turi imali smo 2 IRI-a, ono smo mi zvali IRI i obrnuti IRI. IRI jedan gdje su firme vodile i gdje su prava upravljanje intelektualnim vlasništvom bilo usmjereno tako da firme stvaraju maksimalno korist iz toga. I jedan drugi gdje su istraživačke organizacije bile vodeće i gdje onda pravilo iskorištavanja su bila vezano za ono kolaborativno istraživanje, štićenje pozicije istraživačke organizacije, sprječavanje nenamjerne državne potpore. Jedan je, bih rekla, onako otvoreniji pristup se tražio upravljanju intelektualnim. A jedno i drugo su bile nacionalne. Ono što se planira, često su upravo ovdje su navedeni nekakvi aspekti. Znači, kako će se u tijeku projekta razmjenjivati podatke, kako će se razmjenjivati materijali, kako će se štititi objava i komercijalizacija rezultata. I što se zapravo dogovara. To je isto tako važno. I ono što je važno razdvojiti, znači prije smo govorili o ovim pravima, patent, žig i slično. Ovdje ne govorimo toliko o pravima, o pravnim mehanizmima, nego govorimo baš o intelektualnim tvorevima. Znači o onome za što koristimo ta prava. I tu često razlikujemo u većini projektnih situacija ono intelektualno vlasništvo koje je stvoreno prije projekta, u europskim projektima, u Horizon projektima, to zove background. U sklopu projekta, to se prije zvalo foreground, sad se zove results, jednostavnije, znači novo intelektualno vlasništvo i isto tako nezavisno intelektualno vlasništvo uz projektne, gdje jednostavno može biti samo dogovor da o njemu se ne raspravlja, jer projekt ne utječe na njega, ali treba znati jednostavno, treba to znati tako odrediti. Ono što se često i pitanje koliko, na primjer,
pitanje često i ovog, kako bih rekla, prethodnog intelektualnog vlasništva. Projekt u načelu ne mijenja nužno vlasništvo, ali naravno može se dogovoriti i da mijenja, ali nije obično namjera ni financijera, ali može potreban određeni režim pristupa i mogućnosti iskorištavanja toga intelektualnog vlasništva. Ono što je možda najvažnije na ovom slajdu zapamtiti je to da se razlikuje i da se može razlikovati tko je vlasnik, znači tko je nositelj prava, tko u određenim uvjetima ima pravo iskorištavanja i naravno kako će se podijeliti prihod. Znači ne treba biti možda usmjeren toliko na vlasništvo, ako ne postoji dobri strateški razlog. Na primjer, dobri strateški razlog je da određeno intelektualno vlasništvo, ako uđe u bilancu tvrtke, može povećati njenu vrijednost. Okay? I to je legitimni razlog zašto neko želi sebi imati upisan, na primjer, patent ili patentnu prijavu. Ali isto tako postoje organizacije koje u cijelom tom konzorciju kojima je možda važnije da imaju pravo korištenja te tehnologije, a ne nužno da se pišu, da su vlasnici te određene tehnologije i onda da se dogovore načini iskorištavanja ili u projektu ili u nekim drugim istraživanjima ili nekomercijalnim situacijama ili naravno komercijalizaciji. Isto tako može se naravno dogovoriti da će samo jedna organizacija iz konzorcija komercijalizirati, što se obično preporuča zbog ovih sad situacije, ali da će svi imati financijsku korist. Ili se može dogovoriti da će svi komercijalizirati, da će biti podjela po tržištima. Ima jako puno tih mogućnosti koje je važno unaprijed raspraviti. I zato ovo zvuči jako jednostavno, zapravo nije. Znači, opet kao i za sve ove druge elemente, potrebno je promisliti što mi želimo postići. I na sljedećih nekoliko slajdova ću pokazati neke mogućnosti koje ću vam se, nadam se, pomoći. Ali prije toga ću se dotaknuti još faze implementacije i zaključivanja projekata, jer iako mi naravno dogovaramo stvari u fazi planiranja, projekt je živa suradnja. I može biti promjena, uvijek ima promjena. Neke od tih promjena traže izmjene ugovora. To je teoretski moguće. Neke ne traže, ali traže da se aktivira nekih onih mehanizama donošenja odluka ili sličnih mehanizama koji su predviđeni. Ili, na primjer, internih nesuglasnica, znači način rješavanja internih nesuglasnica. Ono što je jako važno u provedbi je apsolutno paziti i na komunikaciju interno unutar konzorcija, ali još važnije, ali i sa tu komunikaciju sa ostalima izvan konzorcija. Ovdje sam stavila crveno sudjelovanje vanjskih suradnika. Znači, a to je važno zbog toga što je često premisa u ugovorima da se ugovore ulaze organizacije i da te organizacije kontroliraju intelektualno vlasništvo na temelju kojeg se stvara suradnja ili koje će biti stvoreno kroz suradnju. Sad, neke organizacije će imati i sa svojim zaposlenicima manje ili više čvrste ugovore, no međutim, ako se radi o zaposlenicima, primjenjuje se također i Zakon o radu, što znači, bar kad kažemo u Hrvatskoj, tako da neovisno o čvrstim ugovorima, o rješenja, novi izumi spadaju pod kontrolu poslodavca. Isto tako i, na primjer, računalni programi. Organizacije kojima je važno upravljanje intelektualnim vlasništvima imat će još možda čvršće ili šire definirane takve odredbe kroz svoje pravilnike ili kroz ugovore o radu. No, međutim, vanjski suradnici ne spadaju u to. I onda je jako važno kada se uključuju vanjski suradnici da se u ugovorima kojima se njih uvodi u projekt također osigura taj moment da je ta organizacija koja se u konzorciju tako da može raspolagati rezultatima, zato što ona ima obaveze prema svim ostalim partnerima. Znači, čisto jedno pravno pitanje i za čistu implementaciju projekta. Mi imamo puno takvih pitanja i ja bih rekla svim područjima, ali i društveno-humanističkim područjima je još, ja bih rekla, složenije, zato što su rezultati često autorska djela
što imaju malo drugačiji tretman u nacionalnom zakonu. I jako važno, znači, da organizacije koje ulaze u projekte budu svjesne šta to znači uključiti vanjskog suradnika i kako onda s tim treba potpisati ugovor. Da bi se mogla osigurati ono što je obaveze koje su, kako bi rekla, dane prema drugim partnerima projekta. Korištenje vanjske opreme, naravno, uzorke drugih materijala, često u medicini, znači u biomedicinskoj znanosti, Material Transfer Agreement, može sa sobom nositi određene ograničenja vezano za iskorištavanje. Znači, treba biti toga svjesni. Apsolutno pratiti nastanak rezultata, bilježnice. Još uvijek koriste fizičke bilježnice, ako se koriste elektronske, onda treba biti na onoj nekoj ekvivalentnoj razini. Znači, ako ste u industriji gdje fizičku bilježnicu potpisuje neko drugi na kraju dana, onda je to ekvivalentan sustav gdje postoji elektronski potpis nekog druga na kraju dana. U naravno znanstvenim organizacijama, pogotovo u znanstvenim projektima, je to ležernije. Ali isto tako je jako, ono što je važno, naravno omogućiti da se može kasnije analizirati ako bude kakvih sporova ili ako bude kakvih nesuglasica. Tko, kada i kako je došlo do rezultata. Komunikacija prema van je jako važna i jako je važan ovaj balans zaštite iskorištavanja, zaštite intelektualnog vlasništva i iskorištavanja rezultata. I naravno na kraju projekta, kad idemo u zaključivanje projekta, apsolutno, znači, tijek informacije o rezultatima i dalje, znači odnos tog zaštite intelektualnog vlasništva i objavljivanja i naravno različite raspolaganja rezultata. I ono što je naravno nekada bi rekla idealan cilj, a to je da se postigne dugotrajna odnos na ovoj suradnji. Ne mora biti. Uvijek imamo, neke suradnje su pilotne, baš zato što želimo testirati određene partnere, ali idealno rješenje je, ili neki idealni ishod bi bio da, znači, da nemate samo rezultat suradnje, ali nego da imate i novog partnera za kasnije. Daću vam dva primjera. Jedan je, znači, Obzor Europa, naravno Horizon. Novi program sad je krenuo. I tu postoje različite linije, različite šeme financiranja. On može biti kompleksan zato što želi suradnju različitih partnera, SMI-a, akademskih organizacija i sl. Znači, sve ono što smo govorili na prijašnjem slajdu se primjenjuje, na prijašnjoj prezentaciji se primjenjuje na Horizon, zato što zbog različitih interesa partnera, zbog velikih kompleksnih projekata, zbog neke određene kolaborativne, apsolutno kolaborativne prirode. I između ostaloga zato što oni imaju u Horizonu postoji sustav ugovora kojima se onda regulira određene aspekte. Znači, za početak postoji ugovor o bespovratnoj potpori ili granted agreement koji regulira odnos konzorcija i Europske unije i daje okvir za upravljanje. Ali postoji dodatni ugovor koji onda razrađuje detalje upravljanja vlasništva, koji definira odnos partnera u konzorciju. Taj se ugovor može napisati iz glave, ali postoje različiti modeli, s time da su ovo sad još uvijek glavno modeli od starog Horizona, znači da to piše 2020. Vidjet ćemo kako će izaći, sada vjerojatno će izaći novi, budući da je Horizon tek krenuo, Horizon Obzor Europa je tek krenuo. Znači, gdje se mogu odabrati takav jedan modelni konzorcijski agreement. Deska je, ja bih rekla, općeniti za pogodnik kad ima više znanstvenih organizacija, EUCAR je za automobilske industrije, mislim da je EUCAR za ICT industrije. Tako da postoje opcije koje možete odabrati kao model u koji ćete krenuti i na kojem ćete onda temeljiti pregovore. Opet će biti pregovor. Jedan od tih modela nije ajmo ga izvući, nećemo ga ni gledati. Tako. To ne bi preporučila nikad, ali nisu ni tako ni napisani. Napisani su da budu temelj za kasnije pregovore i za dogovor. Ono što je jako važno u Obzoru Europa i ono što ćete vidjeti preslikano u nacionalnim programima, jer Obzor kao jedan europski program daje tempo svim ostalima znači su ta određena temeljne odredbe. A to je da nositelj prava na intelektualno vlasništvo je ona organizacija gdje je ono stvoreno. I to su onda ovi aspekti koji sam ja govorila ranije. Da organizacija mora osigurati
da zaista ne samo vis-a-vis konzorcija, ugovor joj daje, u konzorcijski ugovor i grant ugovor joj to daje vis-a-vis konzorcija, ali ona mora osigurati ta prava i vis-a-vis tih nekih određenih svojih suradnika, zato što ona može imati obaveze vis-a-vis drugih partnera oko prava na korištenje. I to je ova tablica, gdje se daje partnerima pristup pozadinskom intelektualnom vlasništvu koje mora biti eksplicitno navedeno, znači ne sad svemu što smo radili prije, nego se zaista treba napisati o čemu se tu radi, za implementaciju projekta. I to može biti ili beznaplatno ili može biti čak i naplatno, ali se treba znati unaprijed. Istovremeno se dogovara kako će se pristupiti rezultatima. Naravno da organizacije trebaju dati drugim partnerima pristup rezultata za implementaciju projekta. Ne možete napraviti u svom radnom paketu određene rezultate, onda reći ne dam nikome. To je protivno ciljevima projekta. No, međutim, ako govorimo o kasnijem iskorištavanju i onim situacijama kombinacijama gdje neko intelektualno vlasništvo može biti povezano, to je apsolutno stvar razgovora i pregovora i poželjno je da ti se pregovori naprave što ranije. Ono što se isto tako može dogoditi, da imamo zajedničko vlasništvo, znači gdje nije moguće odvojiti koji su bili doprinosi različitih organizacija i kaže se da je to određeno, da se zato to vlasništvo smatra zajednički. Tada je potrebno napisati još jedan ugovor, a to je Joint Ownership Agreement, o kojima će se razmotriti i udjeli i nekakve obaveze vezane uz zaštitu i obaveze uz održavanje, jer patentnu zaštitu nije samo, pogotovo ako govorimo o patentima, ali i o žigu. Znači, nije samo stvar prve prijave, stvari održavanja i dogovor naravno oko prava kasnije na iskorištenje. Ono što je još jedan dodatni moment koji treba voditi računa o Horizonu je da znači, treba postići balans između ove tri pojma koje možete vidjeti u donjem lijevom dijelu, znači zaštita intelektualnog vlasništva i diseminacija i iskorištavanja. Znači u Horizonu, u projektima apsolutno postoji na neki način obaveza komercijalnog iskorištavanja za one rezultate koji su pogodni, ali istovremeno postoji i obaveza diseminacije, široke diseminacije znanstvenih rezultata kroz open access časopise, kroz open access repozitorije za baze podataka. Tako da je jako važno postići balans i vidjeti koji su rezultati pogodni za jedan režim, koji su pogodni za drugi, koji su možda pogodni i za jedno i za drugo. I ono što je važno je prije ulaska ili u diseminaciju ili u zaštitu je donesti odluku o načinu zaštite. A to je nešto što nisam spomenula ranije, ali je vezano uz prirodu patentnog prava, a to je da bi neki izum postao patent, pogotovo govorimo o patentu, znači izum mora biti nov i inventivan. Da bi bio novi i inventivan, ne smiju o tom izumu nigdje biti objavljene nikakve informacije prije. I to, nažalost, uključuje informacije koje objavi sam istraživač ili nekakav inovator koji ga je stvorio. Znači, treba biti jako oprezan da se u javnost ne izlazi informacijama o srži izuma prije nego što se razmotrila mogućnost patentne zaštite. I tu govorimo o znanstvenim radovima, govorimo o kongresnim priopćenjima, čak postoji primjeri novinskih članaka kojima su pobijeni, i to imamo i hrvatski primjer, jedan od naših patentnih zastupnika nam je to na to ukazao, je da je novinski članak pobio novosti aktivnosti određenog. Jako treba dobro i oprezno tome pristupiti. Opet kažem, mi nemamo sada vremena ulaziti ovdje u detalje, vidim da već zvoni za 12 sati, ali ovo je nešto što na neki način pokazuje da je kompleksno iskorištavanje. No, međutim, ako vam se čini možda prekompleksno, ne treba čovjek biti obeshrabren, a to je zato što za SME postoji jedna nova usluga koja je upravo zamišljena tako da pomogne malim tvrtkama da što bolje razjasne pitanje prava i upravljanje prava u Horizon projektima. Znači, za to se treba prijaviti
i prijavljuje se u nekoj fazi kada ugovaranja, odnosno prvoj fazi projekta, znači što ranije, gdje se može dobiti pomoć eksperta koji će onda savjetovati vezano uz određene aspekte ovoga dogovora o upravljanju intelektualnim vlasništvom. Ono što treba možda imati na umu, vi ćete da to nije onaj pravni savjet, to nisu odvjetnici, nego su to ljudi sa iskustvom upravljanja intelektualnim vlasništvom koji onda mogu ukazati na neke određene. Ako ste mala i srednja tvrtka, ako planirate ulazak u Horizon projekte, sada u novoj turi, apsolutno odite, pogledajte ovo, proučite znači, prijavu i da se možete prijaviti u onom pravom trenutku kada ćete kao tvrtka imati koristi od tog programa. Ono što budući da smo tanki sa vremenom, neću sada dalje ići u detalje, samo bih htjela spomenuti da ako slučajno ne ulazite u Horizon, nego da ako imate 1-na-1 suradnju akademske zajednice i industrije, od koristi vam može biti takozvani Lambert Toolkit koji je izvela složena u Velikoj Britaniji. I taj Lambert Toolkit nudi i modele sporazuma, ali modeli sporazuma se ne mogu samo prevesti. Oni su zasnovani na engleskom pravu, ali ono što je korisno je izvući određene principe iz toga. I isto tako, najvažnije, još važnije, što nudi i vodič za odlučivanje. I taj vodič za odlučivanje vam onda vas postavlja pitanja vezano uz prirodu suradnje i onda na osnovu toga će vam predložiti određeni model sporazuma. I ono što i ovdje možete vidjeti, što je važno i u Horizon, ali ja bih rekla važno za apsolutno sve suradnje, je da je odvojeno pitanje tog vlasništva i pitanje iskorištavanja. Znači, zaista pregovara se o dva različita pojma. Znači, ovisno o prirodi suradnje, znači neko može biti vlasnik, ali isto tako postoji različite mogućnosti koje će drugi partner imati vezano uz iskorištavanje. I to daje svima puno više mogućnosti da zaista dođu do tog win-win sklapanja ugovora kojima su zadovoljeni njihovi. Ako imate vi iskorištavanje, da li je važno da budete i vlasnik? Ako imate pristup financijama, da li je važno da vi vodite kasnije? To je znači ona pitanja koje će svako odgovoriti na ako su vam potrebne samo za znanstvene istraživanja, da li možete drugom dati pravo da potpuno komercijalizirate. Tako da, evo ga, ja vas pozivam da to koristite. Kažem ne tako da ćete to govori prevzga, jer naši pravnici neće biti sretni i nije ispravno, znači nešto što je temeljeno na anglosaksonskom pravu uvesti u naše naše sustave. Imamo drugčiji, opet kažem, prava su nacionalni mehanizmi, ali da se možete orijentirati prema tome i da onda zaista u suradnji sa svojim pravnikom, bilo da je interna pravna služba ili da je neki vanjski stručnjak, složiti onda ugovor koji vam odgovara. To da. Evo ga, ovo imam jedan zadnji primjer koji neću ulaziti, zato baš zbog te kratkoće vremena, ja vas pozvala zaista pročitati. Znači da pogledajte taj članak o jednom institutu u Belgiji koji je prilično poznat, javni institut, koji ima vrlo zanimljive strukturu upravljanja intelektualnim vlasništvom, koji mu omogućava da se pozicionira prema različitim partnerima. Samo malo se vratim na predzadnji slajd. Znači, da prilagodi i način upravljanja intelektualnim vlasništvom prema tipu istraživanja koje provodi i prema tipu partnera sa kojima sudjeluje u toj suradnji. I onda, znači ovo je nekakav temeljna pretpostavka, koji tipove istraživanja oni rade,
i onda na temelju toga prilagođavaju, i to je sljedeći slajd, prilagođavaju neku strategiju intelektualnog vlasništva gdje postoji intelektualno vlasništvo koje se ponudi samo jednom partneru, koje se ponudi grupi tih partnera, znači to je taj njihov industry affiliation program, ili koji je onda šire dostupan zato što se radi o skladu s učilištima. I to je, za istraživačku organizaciju, za institut koja je ozbiljno pristupila svom poziciji u inovacijskom ekosustavu, može biti izvrstan model i izvrstan primjer kako se mogu uskladiti, znači, istraživačke smjernice, strategije istraživanja sa upravljanjem intelektualnim. Evo ga, to je to.